Izmjenama i dopunama Zakona o pravima branilaca i članova njihovih porodica predviđeno je da se poveća osnovica mjesečne naknade za 5% za ratne vojne invalide i porodice šehida i poginulih boraca. Osnovica sada iznosi 867 maraka, a nakon stupanja na snagu predloženog zakona iznosit će 910 maraka. Sa visinom obračunske osnovice i procentom koje će biti povećanje invalidnine invalidima i porodicama šehida, nismo zadovoljni jer mi smo imali drugi prijedlog, to je prijedlog da to bude prosječna plata iz prethodne godine, znači prosječna plata federacije. Ono što je novina jeste uvođenje takozvane švicarske formule koja garantuje boračkoj populaciji povećanje naknada svake godine, pojašnjava Zoran Blagojević, ministar za boračka pitanja Tuzlanskog kantona. U budući ta povećanja neće biti uslovljena nikakvom političkom voljom. Znači, nebitno je sada ko ćemo biti na vlasti, znači ti zakon će se usaglašavati sa porastom GDP-a i sa porastom cijena potrošačkih. U smislu zapošljavanja, izmjenama zakona predloženo je više rješenja. Tako će Federalni zavod za zapošljavanje i kantonalne službe za zapošljavanje biti dužni programom aktivne politike zapošljavanja preduzeti mjere koje će osigurati posebna sredstva za povoljnije sufinansiranje zapošljavanja, samozapošljavanja, obuke i prekvalifikacije boračke kategorija. Mislim da bi to trebalo biti naš fokus, jer ipak je puno kvalitetnije ako mi riješimo nekog iz tih boračkih organizacija da on dobije posao ili samo zaposli, da ne bude na teret društvu. Prije svega riješili smo ga, znači, i fizički i psihički će ta osoba biti puno kvalitetnije, imaće kvalitetniji život. Predstavnički dom podržao je nastojanja da se u prava uvedu nove kategorije boračkih populacija. To se prije svega odnosi na pravo na novčanu egzistencijalnu naknadu za borce povratnike u entitet RS ili u Brčko distrikt, ali i pravo da novčanu egzistencijalnu naknadu može ostvariti supruga umrlog branioca. Mi smo ponovno uputili dopis našim federalnim predstavnicima, koordinaciji boraca, da pokuša se naći način da se uvede borački dodatak za sve pripadnike oružanih snaga, nevezano kolika su njegova primanja. Da bi navedeni zakon mogao stupiti na snagu, potrebno je da ga usvoji i Dom naroda parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine.